Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli i došli ovo subotnje jutro potrošiti da nešto naučite o multiplom mijelomu, odnosno o bolestima plazma stanice. Ja se zahvaljujem na ovim lijepim riječima, morat ću vas ispraviti, još uvijek nisam profesorica, da se ne bi ljudi tu zabunili, ali nema veze, ali nek bude i to, nije to neka velika drama. A mislim koliko ste vi pomogli, odnosno koliko smo mi pomogli vama, toliko ste vi pomogli i nama da se taj multipli mijelom osvijesti zapravo u Hrvatskoj, da se osvijesti među liječnicima obiteljske medicine, da se osvijesti da je to bolest koja postoji. Sad, ja mislim da smo iz ove 3 priče, ja sam stavila naslov mijelom bolest tisuću lića, pa je tu predavanje koje zapravo govori o tome kako je mijelom različita bolest. A ja mislim da smo zapravo već iz ove 3 priče to jasno vidjeli. Vidjeli smo jako lijepo kako je različiti put do dijagnoze, kako su različite manifestacije te bolesti i ja bih rekla da su ove 3 gospođe kod kojih bolest mijelom recimo kratko traje. Ovdje u gledalištu ima, ne mogu je sada naći, moja pacijentica koja je dijagnosticirana, ja mislim 2009. Neka me ispravi ako je neka druga godina bila, i još uvijek je naravno tu s nama vedra, čila i uvijek aktivna. Znači, bolest multipli mijelom je stvarno bolest koja se prezentira na različite načine. Njena definicija, rekli bi ovako, ja sam to malo prevela da nam svima bude jasnije, da multipli mijelom je zloćudna bolest, ali zapravo rak. Ja svim pacijentima kažem kad prvi put dođu imate rak. To je jedna vrsta raka, ne zove se rak kao rak debelog crijeva, ali je to ipak rak. To je zloćudna bolest koja potiče od jedne plazma stanice koje se onda razmnožavaju nekontrolirano, tim nekontroliranim razmnožavanjem potiskuju druge stanice, razaraju različite organe i zapravo dovode do smrti bolesnika i zato to jest rak. Međutim, to je rak koji dobro odgovara na terapiju i upravo zato mi imamo ljude koji tu žive s 24 godine, je li tako? 21 godinu već sa multiplim mielomom. Upravo zato se moramo truditi da dobijemo još novih lijekova i da to više ne bude 24, nego 30, 35, 100. Dobro, ono što smo i danas kad sam ušla smo se slikali sa onim plakatom ili kako ćemo ga nazvati na kojem piše za mene je mijelom 100%, ali kad smo rekli o čemu se radi, o multiplom mijelomu koja je rijetka bolest. I to stvarno jest rijetka bolest. Samo 1% svih malignih bolesti, 10% svih malignih hematoloških bolesti, ali naravno nekom je to 100%. Mijelom se nešto češće javlja u muškaraca, ali kao što ste vidjeli tu imamo puno žena, prema tome nema pravila, da ne znači ako ste žensko da nećete dobiti multipli mijelom. Ono što je jako zanimljivo je da je 2 puta češći u ljudi crne rase i to je zanimljivo za Ameriku zato što je to njima onda socijalni problem jer je problem osiguranja i ostalog. Nitko ne zna zašto se bolest javlja, ko je rekao moji su imali plućne tegobe, kako da ja sad imam mijelom, niko ne zna zapravo zašto se bolest javlja, koji je uzrok toga, a učestalost bolesti raste sa dobi i recimo da se u Hrvatskoj 260 slučajeva dijagnosticira, međutim upravo zato što bolesnici dugo žive imamo preko 1000 bolesnika koji se na razne načine liječe ili prate od multiplog mijeloma i zbog toga nam trebaju novi lijekovi jer ne radi se o ovih 260, radi se o nas 1300. Znači imamo jako puno bolesnika sa multiplim mielomom. Zašto kažemo da je to bolest tisuću lica? To je bolest tisuću lica već po samoj svojoj biologiji. Znači, već kad imamo multipli mielom, onda radimo tamo nekakve testove, radimo beta-2 mikroglobulin, radimo albumine, radimo citogenetske analize, radimo hrpu pretraga drugih, da otkrijemo koliki je rizik te bolesti, odnosno kakva je njena prognoza i kako će se ta bolest ponašati. Jer neko će živjeti 21 godinu, ali nažalost neko će živjeti 3,5 godine. Prema tome, to je bolest koja ima različitu biologiju, koja se na različite načine ponaša i mi nastojimo, iako vjerovatno još uvijek ne znamo sve te faktore, otkriti te rizične faktore u samom početku kako bi bolesniku pružili najbolju moguću opciju i išli na ove 2 transplantacije umjesto na 1 da bi bolesnik poživio duže. Znači da znamo prilagoditi način liječenja biologiji bolesti.
A onda ovo što smo već kod vas 3 pokazali je zapravo da je to bolest sa vrlo različitom kliničkom prezentacijom. Znači može ići na 1000 načina, bolesnici kreću preko koliko puno raznih doktora da bi u konačnici došli do dijagnoze, a što se dijagnoza kasnije otkrije, može doći do ovih oštećenja kao što je oštećenje bubrega, što vam onda počne predstavljati veći problem nego mielom i dovodi nas zapravo do stanja da smo u stanju invaliditeta. Jel? I ovo je slajd koji kad je pokazivao profesor Nemet, ja sam uvijek govorila, ma kako je taj slajd dosadan. Međutim, s vremenom, s godinama, kako sam postala starija, zapravo sam shvatila da je to najpametniji slajd o multiplom mielomu koji je ikad iko napravio. Jel? On zapravo govori sve kakva je to bolest. Znači, počinje polako šuljajući se, jel da? Polako šuljajući se, nismo svjesni da bolest imamo, ona u nama raste. I onda pređe u ovaj aktivni mielom, kada zapravo se treba početi liječiti i onda postignemo remisiju, pa smo mirni, lijepi, sretni, veseli, održavamo se, sve to ide nekako dalje, a onda dođe ovaj tu relaps. Sad se treba ponovno liječiti. Rekla bi da je ovo nekako psihički najgori moment, zato što tu sada iz jednog mira, jer naučimo se živjeti. Čovjek se na sve nauči, jel da? Pa onda imam mielom, pa šta? Živim s njime, dobro sam, super. A onda dođete kod doktora, niti ga još niste osjetili. Rekli smo, to je najčešće šuljajuća bolest. Nemate pojma da ste u progresiji. Dođete na kontrolu, a ono sedimentacija 80, anemija, IgA raste, znači i tu je sada onaj najveći šok. Tu nam sad trebaju novi lijekovi. Znači moramo imati, nakon što smo prošli ovaj uvodni dio, ponovno lijekove koji ćemo uvesti sa pacijenta u ovaj drugi relaps, barem u ovaj drugi. Kasnije to ide sve teže i teže. Upravo zato moramo produžiti ovaj prvi i produžiti ovaj drugi da bi ovaj treći došao što kasnije, jer tada sve ide puno teže. Zato trebamo nove lijekove, zato trebamo bolji, noviji, moderniji pristup u liječenju bolesnika s multiplim mielomom. Sad rekli smo sve počinje šuljajući se, pa onda imamo ove monoklonsku gamapatiju, ovo US, znači nepoznatog značenja, jer ne znamo šta će se s pacijentom desiti. To je jedno premaligno stanje, znači nije maligno, ali mora postojati neka stanica zločesta koja luči taj protein. Pa sad je li premaligno ili maligno, ali u svakom slučaju ono što treba pamtiti je da neće svi bolesnici razviti multipli mielom. I da ti pacijenti nemaju simptoma, normalno žive, međutim ono što se ovdje desi kad se nekom dijagnosticira, ta monoklonska gamapatija je zapravo jedna anksioznost, nervoza, što će sa mnom biti. Tu je najvažnije zapravo bolesnika uvjeriti da će se pratiti i da će se na vrijeme reagirati. I treba bolesnik uvijek znati da ima tu bolest. Znati da postoji ta monoklonska gamapatija. Zašto? Zato što nažalost ona može u određenom času progredirati. Ako toga niste svjesni, može se desiti situacija što se vrlo nedavno desila s jednom mojom pacijenticom koja ima već nešto godina, 20 godina ima MGAS, pa se već navikla, to nije ništa. Bila je na kontroli prije 3 mjeseca, sve bilo u redu, super, počeo je bolit kuk, pa šta? I druge u njenim godinama boli kuk. I otišla je kod ortopeda, ortoped je rekao, to treba operirati. Ali znate koliko se čeka operacija kuka, pa dok smo čekali operaciju kuka, ona je zapravo počela šepati na tu nogu, sve je krenulo nizbrdo, da bi se na kraju otkrilo da je zapravo u tom njenoj natkoljenici sada narastao multipli mielom. Znači ono što je najvažnije kad dobijete ovu dijagnozu MGAS-a je znati da opasnost postoji, ali ne predati se toj bolesti, ne razmišljati pozitivno kao što ste rekli, misliti imam nešto iz čega može nastati opasna situacija, to moram znati, moram svaki put svojim liječnicima, jer to je rijetka bolest. Znači uvijek morate razmišljati, radi se o rijetkoj bolesti. Kad bi svaki doktor prvi put kad mu dođe pacijent od 17 godina i boli ga kuk, pomislio joj ima mielom, di bi bili? Nemoguće, ne? Ali moramo mi sami kao pacijenti znati reći, ali ja imam to i to, možda
i doktor će vjerovatno to prihvatiti. Znači mora pacijent biti svjestan da opasnost postoji, mora živjeti kao da nema. Znači najnormalnije, jer mali je broj onih koji će proći u pravi mjelom. Sad ovdje postoje određeni faktori. Na osnovu tih faktora se može odrediti rizik te vaše bolesti, ali to je ovako čisto da znate da zašto neka doktori naručuju vas da dođete za 3 mjeseca, onda sjedite u čekaonici pa vaš prijatelj do vas ima istu bolest pa dolazi za 6 mjeseci. Zato što bolest nije jednakog rizika. Tako mora se pratiti i to je ono što je najvažnije. Nekada svaka 3, nekada svakih 6 mjeseci, ali to treba znati. Druga bolest ili ista bolest, ali različito lice, je šuljajući multipli mjelom ili smoldering multipli mjelom ili indolentni multipli mjelom, nitko ne zna koje bi mu pravo ime bilo, a to je mjelom koji ima 10% plazma stanica, manje od 60% plazma stanica, koji ima monoklonski protein, znači to je pravi mjelom, međutim njegov rizik, on nema nikakvih znakova bolesti, pacijent se najčešće dobro osjeća, slučajno je nađeno da ima visoku sedimentaciju ili ovaj IgG povišen pa se krenulo u obradu. Ono što je najvažnije je biti svjestan da ta bolest u tom momentu ne zahtjeva liječenje, jer isto stvara anksioznost. Znači kažemo vam imate rak, ali taj rak nećemo sada liječiti. Pa to je grozno. Znači jako se teško pomiriti sa situacijom imam zloćudnu bolest rak i sad me niko neće liječiti nego me samo gledaju. Pa šta gledaju, da progrediram, jel da? Upravo je to najgore, ono što je važno shvatiti, da niste s time ugroženi, ponovno ako redovito dolazite na kontrole, ako se pratite, kontrolirate i zapravo svojem liječniku prijavite svaku novu promjenu koju na sebi primjećujete. Postoje studije. Studije za sada idu, rade se i gleda se da li ima koristi od tog liječenja u takvoj fazi. Postoje na hematološkim sastancima, gotovo na svakom ozbiljnijem sastanku, debate. Pa onda jedan liječnik govori za liječenje tog šuljajućeg mjeloma, drugi iznosi dokaze protiv. Jel? I nedavno smo bili, u Beču na jednom sastanku gdje da bi bilo koristi morate liječiti 1000 ljudi da bi 3 imalo korist. Ima li to smisla? Jel? Zapravo je upitno vrlo, zato što terapija nije neštetna. Rekli ste neutropenija, leukociti rastu, proljevi, osipi i tako dalje. Znači terapija nije neštetna. Kad bi imali neštetnu terapiju pa to bi bilo sjajno. No nažalost još uvijek, od kad je prvi put izmišljen lijek pa je na njemu mrtvačka glava, i dalje je ta mrtvačka glava. Bili oni pametni, monoklonski ili ne monoklonski, i dalje su štetni na određeni način. Još niko nije smislio lijek koji nije štetan. Upravo zato se ne liječi odmah. I onda dolazimo od ovog našeg aktivnog multiplog mjeloma koje treba liječiti. Znači osnovni kriteriji uvijek moraju biti zadovoljeni. Najmanje 10% plazma stanica u koštanoj srži i monoklonski paraprotein. Ali onda postoje kriteriji koji moraju biti zadovoljeni da bi se počelo liječenje. Pa ovo je američki krab, odnosno raka. Mira je tamo to bolje složira, R-A-K-K-K, znači po hrvatski, znači povišeni kalcij, oštećenje bubrega, anemija i koštane lezije. Naravno, ova anemija se prati, ne mora baš doći do 60 da bi vas liječili, postoje točno kriteriji kako pada taj hemoglobin da bi se bolest trebala početi liječiti, da su zadovoljeni ti kriteriji i da krenemo u liječenje bolesnika. A ovo su drugi kriteriji, slim kriteriji, kod onih bolesnika koji nemaju ove kriterije, ali imaju infiltraciju koštane srži veću od 60%, visok omjer onih lakih lanaca. To često pitate kad dođete. Ja isto nekad ni sama si ne mogu objasniti taj omjer, pa nije to lako, ali uglavnom izračuna se, i kad je taj omjer lakih lanaca preko 100 i kada na magnetu postoji više od 1 fokalne lezije. Znači, ono što je važno imati na umu, a zašto sad ovdje, iako nemam simptome, iako nemam anemiju, iako nemam ovaj krab, se trebam liječiti, jel da?
a za razliku od onog šuljajućeg mijeloma? Zato što se pokazalo u studijama da većina ovih bolesnika unutar 2 godine treba liječenje. Pa onda znači da li ćete trebati liječenje za 7 mjeseci ili danas, nije velika razlika jer ćete liječenje trebati. Preko 85% treba će liječenje. Znači tu smo fulali za 15% koji se možda ne bi trebali liječiti. Ovdje od 1003. Znači, ogromna je razlika. Za sada, možda će studije pokazati, koje su sada krenule, da oni bolesnici koji imaju šuljajući mijelom, ako tada dobije terapiju, da ih je 50% izliječeno. To će možda biti za 5-10 godina će se to pokazati i onda ćemo te bolesnike liječiti. Za sada za to dokaza nemamo. Zato je ono što, ne znam ko je malo prije spomenuo, znanost. Zato postoji znanost, zato u njoj treba sudjelovati, zato treba sudjelovati u studijama, zato treba biti dio te priče, jer ne znamo kome ćemo sutra zbilja pomoći onim što smo mi sami napravili sudjelujući u nečem. Ja? Sada, da li je mijelom svaki isti? Već smo rekli da nije. Vidjeli smo ove 3 situacije i ovdje su sada neki naši kriteriji, znači obični kriteriji koji uključuju, svi već to znate, na nalazima beta-2 mikroglobulin, albumin, to uvijek gledamo, da to su neki osnovne stvari, pa onda imamo te citogenetske promjene koje, zahvaljujući zapravo, mi moramo reći da je jako teško bilo doći do toga da se u Hrvatskoj rade te citogenetske promjene, odnosno analiza citogenetska, zbog toga što je bilo teško nabaviti aparate koji to mogu učiniti, bili su skupi, pa onda nemamo osoblja i to je bio veliki napor koji je učinjen zahvaljujući i potpori farma firme koje su dale neku donaciju da se kupe aparati, a onda i time što smo se angažirali da osvijestimo uprave naših bolnica, da nam je ta pretraga zbilja bitna i važna. Prije uopće nismo znali neke stvari, sad očekujemo neke stvari. Znamo kad neko ima određenu citogenetsku promjenu da mora na 2 transplantacije, iako je nakon prve u remisiji. To je za sada tako u Hrvatskoj. Nije u drugim državama, ide se na 1 zato što imaju pametne i nove lijekove. Nama je ta druga transplantacija jedna vrsta konsolidacije na ono što smo do sada učinili, jer ne znamo što nas čeka sutra, a novu terapiju za sada nismo imali. I onda su nastali ti određeni kriteriji, sad na osnovu toga što se tu zbraja, nije važno, nije potrebno možda zapamtiti to nužno, nastaju onda ove krivulje na osnovu kojih vidite da je multipli mielom jako različita bolest, jer ako spadate u ovu RISS3 onda je prosječno proživljenje 43 mjeseca, a ako spadate u ovaj 1 onda nakon 6 godina 80% ljudi je živo. To je ovo što govorim. Znači, mielom je bolest koja ima različitu biologiju, različite karakteristike, različito se ponaša. Tu nije uvrštena još jedna velika stvar, a to je ekstramedularna bolest, kako mi to zovemo, odnosno lokalizacija multiplog mieloma koja nije ni u koštanoj srži, nije ni na kosti, nego je negdje drugdje, recimo na ruci, u grlu, na licu, u jetri, jer može i tamo biti multipli mielom, odnosno to se zove plazmocitom, znači nakupina plazma stanica, pravi tumor u ovom slučaju ili recimo to tako kao pravi rak. To je isto još jedna dodatna rizična karakteristika. Ovdje sam vam to samo nacrtala, da vidite kako to izgleda. Nisam ja, nego Mayo klinika, jer oni to najljepše rade, imaju super smjernice koje se zovu M-Smart i možete ih pogledati tako, samo ukucate M-Smart, evo ovako kako tu piše, i dobijete sve njihove smjernice, bilo ko na internetu ih može dobiti i oni to sjajno lijepo ovako nacrtaju. To je njihovo mišljenje, kako oni mišlje, naravno nije njihovo mišljenje na osnovu ničega, njihovo mišljenje na osnovu brojnih studija, analiza, rezultata tih studija, gdje oni jasno definiraju, pa vidite koliko ima različitih tih promjena o kojoj smo govorili u genu. To nije gen, naš gen koji smo mi naslijedili, to je gen te zločeste stanice, da ne mislite da ćete sad vi tu promjenu prenijeti na svoje dijete. Nećete.
To se ne radi se o takvom genu, nego se radi o tome da je to promjena koja je nastala u toj zločudnoj plazma stanici, koja onda definira kako će se ona ponašati. Ko što nas definira nos, lice, jezik, smješak i tako dalje, tako njih definiraju ove promjene koje imaju i na osnovu tih promjena se može pretpostaviti kako će se bolest ponašati. Pa ćemo onda recimo kad neko ima deleciju 17p ili p53 mutaciju, pa makar postigao duboku remisiju reći a neka ipak nek ide na tu drugu transplantaciju jer to je visokorizična bolest. I ono što se sada zapravo počelo sve više osvijestiti je zapravo ovaj double hit ili triple hit mijelom, odnosno to su mijelomi koji imaju više ovih citogenetskih promjena i pokazalo se da ti bolesnici imaju još lošiju prognozu nego ovo što je gore napisano. Šta se novo dešava s time, to će vam vjerovatno profesor Valković detaljnije, ali pokušavaju se naći terapije i za te bolesnike. Smisliti, pojačati terapija uvodna kako bi se zapravo i s time došlo na kraj. Sad ovo kako se mijelom prezentira. Pa ne znam uopće treba li to govoriti jer gospođe su to sve tako lijepo rekle da je to bilo sjajno slušati, jel da? Znači ono što je recimo mi nemamo naše podatke kao što smo rekli, međutim ovo su podaci iz Velike Britanije koji kažu da je prosječno vrijeme do dijagnoze 163 dana. Puno, jel da? Jako puno. I da se 1/3 bolesnika dijagnosticira iz hitne službe, što je po meni još gore. Znači, dovedete se do takve situacije da vas već u hitnoj neko ko vas vidi upućuje hematologu i dijagnosticira kao multipli mijelom. Znači da je bolest dosta uznapredovala čim se to dijagnosticira, jel da, u hitnoj službi, a to ne bi smjeli dozvoliti. I to je ono na čemu radimo i ne vidim miru, ali mislim da je ona jako puno pomogla zapravo u tome da uspijemo osvijestiti postojanje multiplog mijeloma u općoj praksi, iako nam je to sada dosta ovako otežalo život jer imamo puno više pregleda, ali nema veze, bolje i više pregleda, a ranija dijagnoza nego da nam se desi ovo što tu vidite, da imamo oštećenje koštanog sustava koje onda dovede do slabije pokretljivosti, oštećenje bubrega koja nas onda dovede do dijalize ili transplantacije koštane srži ili tako slabost imunološkog sustava da smo svaki čas u nekakvim infekcijama od kojih neka može biti i fatalna. Mi smo recimo imali bolesnika koji jedva preživio meningitis uzrokovan pneumokokom i upućen nam zapravo iz zarazne klinike jer je mijelom bio toliko pojeo njegov imunološki sustav, mlada osoba koja je skoro umrla od pneumokoknog meningitisa. I ono što imate i na ovom tamo dolje plakatu, vidite gdje lijepo piše da je preživljenje onih koji dođu tako iz hitne službe puno lošije nego ako vas uputi liječnik obiteljske medicine koji je vidio da imate anemiju koja ne odgovara na željezo. Pa vas onda uputi hematologu, iako hematolog kaže opet anemija, ali neka ta anemija nije samo anemija, nego je ta anemija zapravo ozbiljna bolest iza koje leži multipli mijelom i mi kad vidimo da je uredno željezo čovjek ima anemiju, pa ja mislim da ne postoji hematolog koji neće reći napravimo IgG, odnosno napravimo elektroforezu da vidimo ima li monoklonskog proteina. I ono što je najgore, bar ja to tako mislim, da kada vrijeme do dijagnoze je dugo, onda dođe do frustracije, nervoze, ljutite se na zdravstveni sustav, ljutite se na liječnike, ljutite se, svako vam je kriv, ne? Jer vaša dijagnoza kasni, vi se osjećate loše, a ništa se ne radi, niko vam ništa ne pomaže, ne? Prema tome, to je nešto što je najgore i ovo je jako teško onda riješiti. Jako teško, tu frustraciju u pacijentu je vrlo teško, trebaju mjeseci dok se pacijent konačno nasmije na jednom pregledu, jer je to stvarno nešto što se uvuče. A zašto je tome tako? Pa zato što multipli mijelom nema nikakav tipični simptom. Ne, recimo kad imate limfom, čvor na vratu, čvor u pazuhu, neko vam napravi ultrazvuk trbuha, čvor u trbuhu, vodi prema limfomu. Odmah ćete doći kod hematologa, ne? Jer imate čvor. Limfni čvor povećan, kućete nego kod hematologa da vidi šta u tom čvoru jest. U najgoru ruku ćete doći do infektologa koji će onda reći odite hematologu. Ali znači ide brzo jer je simptom specifičan. Međutim, ono što imate ovdje su bolovi
u kostima, najčešći, znači 40% bolesnika ima bolove u leđima, pa ko nema bolove u leđima? Ako se okrenete, hrpa običnih zdravih ljudi ima bolove u leđima, prema tome tu nastaju problemi. Onda bilo gdje bolovi, pa nešto me probada u prsima, pa u rebrima, pa boli me glava, pa to su sve simptomi koji imaju svi. Znači nema toga ko takve simptome nema. Opće loše stanje, pa što je to opće loše stanje? Ja isto neki put kad mi pacijent kaže osjećam se loše, pa šta vam to znači? Dajte mi to malo pojasnite. Kako se osjećate loše? A nekad se to ne može pojasniti. Niko ne može pojasniti nekad do kraja kako se ja to osjećam loše. A onda dođete kod doktorica obiteljske medicine koja ima 70 ljudi u ordinaciji i vi kažete da se osjećate loše, imate 40 godina, ma nemoj molim te. Tu nastaje sad problem. Jel? Kako se, ko zna koliko imaš djece, kako ti je na poslu i doviđenja. Tako to kreće umjesto da se pomisli na multipli mielom. I onda važno je ovo kada misliti na taj multipli mielom. Jer kad vam neko dođe 4. puta u ambulantu opće medicine i kaže da ga bole leđa i da to ne prolazi na ništa, da ga boli noću, onda ipak morate posumnjati da je to valjda ipak nešto drugo, neobična križobolja. Kada imate anemiju za koju ne znate što je, popili ste željezo, a ništa od toga ne dešava, nije to. Onda treba misliti da je možda ipak to multipli mielom i učiniti te pretrage koje zapravo nas onda upućuju da krenemo k hematologu. Evo recimo nedavno sam imala pacijenta kod bole leđa, ima 58 godina i ono nekako se u općoj praksi uvriježio CRP umjesto sedimentacije, ali je njegova doktorica bila na predavanju koje je organizirao Mielom Pro i zaključila da će napraviti sedimentaciju. I pacijent je to ispričao. Znači, i ona je napravila sedimentaciju i sedimentacija je bila 71 i sve je krenulo vrlo brzo. U roku 4 tjedna bolesnik je došao kod hematologa sa 51, 71, kako 2 puta je rađeno, ali s povišenom sedimentacijom. To je važno. Sedimentacija, bubreg, rekli ste, imali ste leziju bubrega? Niko nije posumnjao. Znači, zašto? Sedimentacija, bubreg, kalcij. Mi se sad sve više ljutimo kako našim nefrolozima govorimo mislite na mielom i onda imamo sada hrpu ljudi koji s nefrologije dolaze hematologu, evo profesor Valković klima, jer imaju leziju bubrega. Ali dobro, valjda će nas zaposliti više, bit će nas više, gledat ćemo, ali prepoznat ćemo mielom na vrijeme. I onda sad ovaj rentgen kostiju. On nije dovoljno specifičan i ovdje recimo možete vidjeti ovaj kraniogram, pa ako sliku mozga, glave, kraniogram se to zove, jel da? Obični rentgen kostiju glave, vidite tu jedna točkica, pa sad može, ali i ne mora biti. Međutim, kad napravite ovaj CT, onda vidite lijepo kako su ovi kralješci svi pojedeni. I tu smo vodili nekako, kao da je miš pojeo, kao da je miš jeo, kao da je sir, pa je miš nagrickao te komadiće. Lijepo se vidi, jel? Znači, i tu smo se pomakli. Bio je to veliki problem, nismo imali taj low dose CT godinama, pregovori, razgovori s našim rentgenom, jer to je sve više posla, razumijete, sve više posla. Što medicina više napreduje, sve više posla gomila se na, nažalost, jednaki broj ljudi, ali evo, nove sistematizacije, pa će biti valjda više zaposlenih doktora, radit ćemo više pretraga. Nažalost, nekad i nepotrebnih i toga moramo biti svjesni, jer da ima i zdravih ljudi koji hodaju, pa to je opterećenje sustavu, ali glavno da bude i ovih, jel da, koje će biti potrebne. Makli smo se, stvarno smo se makli i imamo bolje pretrage, bolje to dijagnosticiramo. Evo, a sada ova bolest koja niko o njoj ne želi razgovarati, niko je ne voli, zato jer je još uvijek obavijena velom tajne, nažalost, a to je amiloidoza. I krenule su neke studije, evo da vas razveselim, ne znam kad će doći rezultati, ali počela su ta protutijela koja čini se će razarati te proteine koje se natalože, jel da amiloidoza zapravo nastane taloženjem tog proteina koji zovemo amiloid, jel da, u organe. I sad ima različitih vrsta amiloidoza, mi tu govorimo o ovoj AL amiloidozi koja je vezana uz multipli mielom, jer postoje nasljedne amiloidoze, staračke amiloidoze, svakojake vrste amiloidoze, ali ova AL amiloidoza spada u plazmastaničnu diskraziju zato što plazma stanice kod te AL amiloidoze proizvede veliku količinu lakih lanaca koji su onda poremećene strukture, međusobno se lijepe, formiraju taj amiloid i talože se u organe. Koji organi su zahvaćeni? Evo, kod gospođe jezik, recimo probavni trakt, kod druge gospođe bubreg,
kod nekog jetra i srca. Nekako bi ja rekla da i bubregom i možemo najlakše vladati. I on je najčešći i njime najlakše vladamo, jer evo, postoji transplantacija bubrega na kraju krajeva, iako kod amiloidoze ne možemo dobiti transplantaciju bubrega, jer će se amiloid nataložiti i u taj bubreg, ali recimo postoje dijaliza, postoje druge stvari kako možemo pratiti zamijeniti, recimo to tako, taj bubreg i čovjek će živjeti, iako kvaliteta života nije ista, da se razumijemo. Ali ako dođe do taloženja amiloida u jetru i u srce, onda smo u puno većem problemu i to još gore, još više remeti kvalitetu života i otežava život takvim bolesnicima. Ovo je jedno krvarenje koje se javlja zapravo u području oko očiju, koje se isto može javiti kod amiloidoze. Ono što je problem s amiloidozom, da je ona zapravo, kada je počnete liječiti, vrlo teško i u vrlo malom broju bolesnika ćete nešto pomaknuti na nivo od kojeg ste počeli. Najčešće ćete zaustaviti situaciju. Znači, neće biti tako teško, jezik neće oticati tako puno, ali će oticati, kao što ste sami rekli. Proteini u mokraći neće biti tako veliki, ali će biti veliki. Bitno je da ostane kvaliteta života, bitno je održati situaciju takvom kako je. I to je ono što za sad radimo. Zapravo nećemo vjerovatno napraviti to kao u multiplom mijelomu, postići kompletnu remisiju, pa više nema znakova bolesti. Amiloidoza je drugačija bolest i na drugačiji način se, znači, prati, kontrolira, liječi. I za kraj, da vam više ne oduzimam previše vremena, nadam se da nisam bila dosadna, jel da, treba znati da multipli mijelom je zbilja bolest koja se manifestira na različite načine, da ima različitu paletu tih bolesti, od ovog MGAS-a, monoklonske gamapatije, prema šuljajućem aktivnom mijelomu, i da je to zapravo sve ista priča, samo različiti stadij, različiti stupanj i tako dalje, da se treba kontrolirati i pratiti, da se treba liječiti, da se najvažnije je zapravo prepoznati mijelom, vidjeti ga na vrijeme, početi ga liječiti, učiniti sve napore koje mi možemo da bismo omogućili da imamo što bolje lijekove, da bismo imali što dužu onaj prvi plato, prvu remisiju, što dužu i što dužu ovu drugu remisiju, jer tu je najveći broj bolesnika. Ja mislim da ste vi rekli, gospodin Tudor, da jedan dio bolesnika neće doživjeti tu treću, odnosno drugu liniju. Znači, potrebno je pojačati prvu liniju, ojačati drugu liniju, a onda naravno razmišljati o nekom koji ima trajanje bolesti 21 godinu i koji je prošao i prvu i drugu i treću liniju, da i njemu sad nešto treba, jer je potpuno aktivan, živahan, dobar i može i dalje sudjelovati u životu, iako četvrta linija. To je problem recimo našeg HZZO-a, jer je mijelom drugačiji nego, ne znam, karcinom kolona koji je metastazirao u jetru, mozak, pluća, pa čovjek nema nikakvu ni kvalitetu života, ni šansu. Ovdje imamo čovjeka koji ima šansu i u toj trećoj i četvrtoj liniji. Takvih bolesnika nije puno, ali im treba dati priliku. Evo, hvala.